Lijepi pozdrav iz slagalice, dobrodošli u još jedan tjedni savjet, video slagalica, svaki tjedan savjet jedan. Ovaj tjedan govorit ću, odnosno dati vam jedan savjet iz područja uvođenja reda u digitalne podatke. Ono što većina vas koristi, to je Facebook, dakle prisutni ste vjerojatno na najpoznatijoj i najposjećenijoj društvenoj mreži. Međutim, kao i sve hrpe koje nas muče svakodnevno i ljude s kojima ja radim, isto tako hrpa informacija, nešto je s čime se sve veći broj ljudi sve više muči u svakodnevnom životu. Dakle, savjet za ovaj tjedan glasio bi unfollow i see first. Dva vrlo važna koraka u načinu na koji vi preuzimate kontrolu nad vrstom, strukturom, intenzitetom, količinom informacija koje pristižu u vaš, dakle, Facebook news feed takozvani. Prema tome, u postavkama svog profila prvo što trebate napraviti je prestati slijediti, točnije obilježiti ljude koje ili stranice koje slijedite, koje više ne želite slijediti na način da više ne želite dobivati obavijesti njihovog sadržaja. Dakle, kliknut ćete kraj njihovih sličica profila na unfollow. Time ste odmah smanjili količinu informacija. Nakon toga napravit ćete odabir, limit je 30, stranica i osoba, dakle ukupno 30, čiji sadržaj preferirate. Drugim riječima, čiji sadržaj, informacije, objave, novosti ne želite propustiti i želite da vam one budu prve po redoslijedu pojavljivanja na vašem zidu obavijesti. Točne upute, korake kako možete napraviti, prilagoditi ove dvije postavke u svojim profilima, pročitajte na mom blogu, link vam je ovdje ispod videa u opisu i tamo ćete pronaći točno kako podesiti i na svojim desktop uređajima, isto tako i na laptopima, odnosno na mobitelima. I to je bio savjet za ovaj tjedan. Lijepi pozdrav iz slagalice, vidimo se za tjedan dana.